sve to njegovo. Bilo je veliki moving, puno ljudi je dolazilo, puno godina je dela. Mnogi su ga poznali. Svaki dan je bilo preživo, od kad ga nema. Nema niko. Šta da kažem? Život obitelji Soldatić iz Karojbe, malog mjesta u srcu Istre, te se večeri zauvijek promijenio. SDP-ova pročelnica za sport i tehničku kulturu u gradu Rijeci, Vera Begić-Blečić, vozila je u suprotnom smjeru i zabila se u automobil. Vozač je smrtno stradao. Ona je, krećući se tako u suprotnom smjeru, prvo udarila u bočno ogledalo vozila Škoda kojim je upravljao slovenski državljanin i kretao se iz suprotnog smjera. Nakon toga nastavila se kretati u zabranjenom suprotnom smjeru, udarila u zaštitnu ogradu i potom udarila vozilo Peugeot kojim je upravljao 41-godišnji hrvatski državljanin. Kako se pokazalo, Riječanka Vera Begić nakon zabave s društvom u Umagu u svoj automobil sjela s čak 1,92 promila alkohola u krvi. Iako vidno alkoholiziranu, nitko ju nije spriječio u tome. Na temelju članka 227 stavak 4 Kaznenog zakona osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 4 godina. U sve ono, samo čitanje izvještaj patologa koji je trajao 15 minuta, čaj je sve imao povrijeđeno, da bi na kraju gospođa sutkinja odredila 4 godine zatvora. Dakle, toliko je bila pijana. I sad na kraju 4 godine. 4 godine vrijedi samo to što prijašnji put, ne, dva puta, skrivila, pobjegla, pijana, to vrijedi 4 godine. Dakle, minimalno 11, da ne budemo bezobrazni, pa kažemo 12. Navodno su je prijatelji odgovarali, koji su s njom pijančili na tom istom mjestu, da ne vozi. Ali nije htjela odustat, zašto je nisu uzeli ključeve, i to je pitanje, možda su i oni odgovorni. Maleno mjesno groblje posljednje je počivalište Igora Soldatića. Omiljen sumještanin, vrstan automehaničar, te se večeri sa suprugom i 9-godišnjim sinom iz Rovinja vraćao kući Umag. Kako je ona, nakon, piše u izvještaju, nakon sudara izašla do automobila, vidjela još da je pokojni Igor živ, da nije, dakle, pristupila u pomoć, da i nije pomogla, nego se vratila u auto i smišljeno sjela na zadnje sjedalo, da bi tvrdila kako ona nije vozila. Da je auto njezin, ali da ona nije vozila. Tu je izjavu dala vatrogascima koji su stigli prvi, no nije joj to bio prvi put. U lipnju 2017. u Rijeci je izazvala prometnu nesreću te pobjegla s mjesta događaja. Policija ju je uhvatila 5 sati nakon nesreće. Imala je 0,42 promila alkohola u krvi. Nakon toliko puta što je počinila slične prekršaje, bila pijana. Nikad je niko oduzeo vozačku dozvolu. Nije. Zašto? To je smijurija. Mislim da će se čitava javnost s tim složiti, da je kazna mala, da je to sprdačina od države i od sudstva. A politika tu igra ključnu ulogu. To je istina. Sigurno da me muči, jer on je ništa kriv. Ženska pijana, suprotni smjer i sve one negativnosti i na kraju šta? Detalja kobne večeri još se živo sjeća svjedokinja koja je tada vozila iza Vere Begić. Iskaz je dala i državnom odvjetništvu u Puli. Vozila sam cijelo vrijeme Y-om iza njej na naplatnim kućicama Buje. I ona pokušavala platiti cestarinu, ali nije uspjevala ugurat karticu. Kad sam primijetila da ide u rikverc, ja sam se makla i ona je išla lijevom stranom, udarila u betonsku ogradu.
Ponovo je krenula naprijed, ponovo je htjela platiti i opet je išla u rikverc i udarila je u desnu stranu. Nije mi bilo jasno šta se događa, da li ne može platiti ili je nešto drugo u pitanju, pa sam izašla. Međutim, kako dok sam se ja sparkirala, ona se okrenula i krenula je u suprotnom smjeru na Y. No na snimkama koje smo dobili, a koje su u istrazi prikazane svjedokinji, nekih dijelova nema. Od samog početka vidjelo se kod prikazivanja snimaka nadzornih kamera BINA Istre da su snimci rezani. Jer svjedokinja koja je bila iza nje na naplatnoj kućici kaže i tvrdi, što je rekla i državnom odvjetniku, da tu fale kadrovi. To je rezano. Jer fale detalji za koje svjedokinja kaže to je bilo, to je bilo, to fali, toga nema. Dakle, tu je počelo u startu. To je očiti dokaz da je sprega politike i sudstva. Snimak je bio takav kakav je, s tim da je jedan dio snimka nedostajao. U jednom dijelu gdje se ona vraćala u rikverc, tog dijela nije bilo. Ja znam ono što sam ja vidjela, ali meni kad su pokazali snimak, znači snimak, na tom snimku se vidio njezin auto, moj auto. Na jednom dijelu snimka se nije vidjelo gdje se ona vraća u rikverc. A sad zašto, ne znam. Iz županijskog su nam državnog odvjetništva odgovorili kako su snimke zaprimili od postaje prometne policije Pula, a oni su je pak dobili od tvrtke BINA Istra. No tko je i zašto kratio snimke do finalizacije reportaže, nismo uspjeli doznati. Iako su one bile dovoljne za podizanje optužnice, iako je Begić priznala krivnju za obitelj Soldatić, to nije dovoljno. Svjedokinja nije bila pozvana da potvrdi da snimci su odrezani, da nije kompletan snimak. Nego onda sam sumnjam u svašta. Zbog visine kazne, ali i detalja koje nedostaju slagalici Igorove pogibije, Soldatićima se samo produbljuje razočarenje u pravnu državu i sumnja u snažnu spregu politike i sudstva. Pitanje, kad bi pokojni Igor bio skrivio takvu nesreću i poginulo dijete od njih, od nekoga, koliko bi on dobio kazne? Ako može u Splitu da gospođa dobije 10 godina zatvora, ako može za premlaćivanje da dobije 5, a za našeg sina, po izvještaju, kao da je tenk prešao preko njega, 4. Iako je pokušala preko posrednika doći do njih, suzama Vere Begić poručuju, ne vjeruju. Nije se okrenula, nije ni pokušala stupiti u kontakt, molila je neke prijatelje da li bi mogla stupiti u vezu, ali je moja poruka bila da ne dolazi, ali na sudu se nije okrenula nama i tražila oprost od nas. Nego se sutkinje opravdavala i to bi bilo to. Ja sam se šokirala kad sam čula koliko je dobila, jer mislim za takvo djelo mislim da je to premalo. Bilo mi je strašno krivo da jedan ljudski život vrijedi toliko malo. A tim više što sam tu obitelj poznavala i ta obitelj je obitelj, roditelji, mislim dvije obitelji koje su upropaštene radi toga što je jedna osoba sebi dozvolila da u alkoholiziranom stanju ide na cestu. Jedan je trenutak nepovratno promijenio mnoge živote. Šta moramo živjeti, moramo naprijed, ali ona žica je prestala kuca. Ti ne možeš. Živiš, viš nema onog morala, onu ljubav, onu snagu. Jer je prekinuta na 16. Poruka je moja da ćemo se žaliti, da nećemo stati do iznemoglosti i molim javnost da nas podrži, jer sigurno znaju da smo mi u pravu i da to nije u redu. U ovoj banana državi to ide tako. Moja tiš dalje. Trudimo se da idemo dalje, ali uvijek je ona praznina, uvijek
ta osoba je nema. U obitelji Soldatić više ništa nije isto. Imanje i kuću gradili su za sinove Igora i Valdija. Danas svoj život dijele na onaj prije i poslije nesreće, u kojem se bore ne samo sa svojom boli, nego i s administracijom. Nakon tri požurnice od Zavoda za zdravstveno za mirovinsko iz Pule, nisu bili u stanju kliknuti na kompjuter i vidjeti koliko je on kontributa doprinosa platio u 25 godina, 26, dok nisam išao tamo. Igorova supruga Tanja, ogorčena na sustav, ne želi pred kamere. U iščekivanju pravomoćne presude, obitelji Soldatić ostaje sjećanje. Na jedan neprežaljeni život koji je zbog nesavjesne vozačice prerano ugašen.